Danas smo ovdje da još jednom pošaljemo poruku koja je važna, ako ne i najvažnija u kontekstu naše vanjske politike, a to je poruka dobrosusjedskih odnosa. Mislim da je i gospodin Milanović u svom uvodu govorio o tome i uvažena predsjednica Slovenije, tako da danas je poruka sa ovog samita i negdje vraćajući se na vaše pitanje zbog čega smo najviše ponosni, poruka dobrosusjedskih odnosa. I mislim da se te poruke moramo držati i mislim da tu poruku moramo uvijek imati na umu prilikom ovog našeg teškog puta koji nas čeka, teškog puta reformi i naravno punopravnog članstva u EU. Više puta sam rekao i mislim da smo se i danas složili. Veliko mi je zadovoljstvo što sam to čuo i od gospodina Milanovića i od gospođe Pirc-Musar, a to je da zaista Crna Gora, možda od svih zemalja kandidata, sada ima jednu veliku istorijsku priliku koju ne smije da propusti. I da je uspjeh Crne Gore važan kako bi i sve ostale zemlje kandidati razumjeli dodatno da je proces proširenja Evropske unije živ, uz sve njegove, naravno, i vrline i nedostatke o kojima je gospodin Milanović govorio. Moramo biti, naravno, realni u mnogim sferama, ali ja sam, kao što vi znate, jedan veliki afirmator evropskih vrijednosti i onoga što je Crna Gora kao punopravna članica EU. Tako da je to poruka koja je najvažnija danas. A što se gospodina Đukanovića tiče, ja mislim da sam ja gospodina Đukanovića politički penzionisao prošle godine, tako da je to ono što ja imam da kažem o njemu.